Zima sve više miriše u zraku. Biljni svijet već je ušao u fazu mirovanja, a u životinjskom svijetu za zimovanje se pripremaju pčelinje zajednice. Sredinom studenog propolisom lijepe pukotine na košnici, slabije izlječu, a matica nese sve manje jaja dok skroz ne prestane. Uskoro će sve biti spremno da u košnicama pčele oblikuju kuglasto tijelo u kojem će čuvati maticu. Čuvaju maticu u sredini gdje je temperatura potrebna da bi ona da bi održale život i non stop rade i hrane se. Znači, mora one sebi same stvore jedan okvir iznad i okolo meda i polako se kreću, to se zove gnjezdo, klobuk, klupko ili ne znam već kako ko u nekom svom žargonu iz zavisi koje regije zove. I održavaju tu temperaturu, minimalno troše hrane da bi ostali u kondiciji za proljeće. No ovih dana na usporene pčele vreba opasan nametnik zbog kojega nerijetko mogu stradati čitave pčelinje zajednice. Grinja pod nazivom varroa i danas je najveći svjetski problem u pčelarstvu. Na našim se prostorima pojavila 80. godina, a pčelarsku industriju poharala je 86. 86. na 87. od 62 zajednice ostale su nam 3 zbog varroe, doduše onda nisu bili ni kvalitetni lijekovi i onda ljudi nisu biti ni pratili. Jer kad ti kupiš lijek, najbolje je istestirati 10% zajednica, provjeriti i onda ako pada, znači da ti djeluje. Ako ne pada varroa ili ne djeluje lijek ili stvarno nemaš varroe, a treća ne postoji. Stoga ne čudi da pčelari vrlo ozbiljno shvaćaju ovog agresivnog nametnika. To je jedan opaki nametnik koji se jednostavno prikači na pčelu i siše lipnu žlijezdu. Na taj način pčela stradava. Normalno da su stručnjaci došli do koje kakvih lijekova kako bi smanjili broj varroa u košnicama. I zato je, bez obzira je li varroa u košnicama potvrđena ili ne, iznimno važno provesti uz ljetno i ovo zimsko tretiranje varroe. Najbolje ga je provesti kad temperature padnu na ništicu. U svrhu nabavke lijekova pčelari u Hrvatskoj mogu dobiti čak i potpore za tretiranje varroe pod uvjetom da su evidentirani kod pašnog povjerenika. To se najbolje radi kada nema legla u košnici. A preko zime najbolje to uraditi onda kad 2 jutra zaredom bude ispod nule temperatura i onda više matica neće nesti i onda se broj do 22 dana i onda 20, 22, 23 dan najbolje tretirati sa jednim sistematikom, a među njima to može biti oksalna kiselina. U izradi otopine s oksalnom kiselinom važan je pri tome prvenstveno omjer. Ide na litru vode kilogram šećera. U međuvremenu pripremimo sa malom digitalnom lagom precizno 30 grama oksalne kiseline, pol litra otopine. Pošto litra vode kilogram šećera daje 1600 ml, znači može ići 48 grama oksalne kiseline, ne 50 ili 55, nego maksimalno 48 grana oksalne kiseline. Otopinom se potom puni dozator kojega treba izolirati primjerice novinama kako bi sadržaj ostao topao za vrijeme tretmana, a njega će se najlakše provesti u timu. Pomoćnik znači diže poklopac, diže zbijeg, priprema košnicu, otvori. Druga osoba ide sa otopinom oksalne kiseline i tretira po ulici 5 ml. Znači ako je pčelinja zajednica ima 6 ulica, prve dvije ulice u sredini idu po 5 ml. Zašto? Zato što najviše ima pčela, onda treću, četvrtu ulicu ide po 4 ml. Otopine ili da ima manje pčela i petu i šestu ulicu po 3 ml. I Kramer i Grbeša ovih su dana upravo tako tretirali svoje pčelinje zajednice protiv varroe. Ukoliko je mjeri taj nametnik napao pčele, saznaće tek kad lijek počne djelovati. Zato su odmah ispod košnica postavili nauljene folije na koje bi se uskoro trebale zalijepiti prve uginule varroe. Da se utvrdi koliko je palo varroe, to se najbolje uradi tako da se ima jedna antivarozna podnica gdje se uzme, izvuče se ladica, najbolje staviti bijeli papir, namaže se uljem, savrati se i onda kad se bude tretiralo sa oksalnom kiselinom posle 5 do 7 dana se može vidjeti koliko je palo varroe. Na primjer, ako je palo
400 varuva, znači vi ste, koliko bi bilo to njih populacije sljedeće godine kada bi prezimjele sa pčelinjom zajednicom preko zime. Kramer spada u pčelare s malim pobolom od varuje, što pripisuje lokaciji svog pčelinjaka. Tako da je kod mene maksimalno padalo 50 varuva. Ja sam u takvoj situaciji da je moj pčelinjak malo na području izolirano gdje mi je najbliži susjed pčelar, neka 2 km. Tako da nemam toliko problema sa varuom, ali mi pčelari uvijek moramo biti na oprezu. Dakle, s varuom treba uvijek biti na oprezu jer taj nametnik se iz košnica nikada ne može skroz istrijebiti, ali se uz prikazane mjere može dovoljno dobro držati pod kontrolom.